Dobrodošli u novo informativno izdanje produkcijske kuće Magazin Plus. Pozdrav vas, Matu Kozna. 29 političkih subjekata učestvovalo je na žrijebanju za biračke odbore u općini Visoko. Žrijebanje je obavljeno minulog tjedna u organizaciji općinske izborne komisije Visokoga. Minule sedmice u općini Visoko održano je žrijebanje političkih partija za biračke odbore na predstojećim izborima. U sklopu priprema koje općinska izborna komisija provodi pred ovogodišnje izbore u Bosni i Hercegovini koji će biti održani 3. oktobra 2010. godine, utvrđena je lista biračkih mjesta na kojima će biti obavljeno glasanje. Prema utvrđenom redoslijedu bit će otvorena ukupno 54 biračka mjesta na području općine Visoko, na kojima će glasati punoljetni građani ove općine. Na ovogodišnjim izborima pravo glasa na području općine Visoko ima 32.467 glasača, što je više za 418 glasača u odnosu na popis iz 1.1.2009. godine. Prema popisu glasača najveće glasačko tijelo ima mjesna zajednica Centar 2, čije je glasačko mjesto u osnovnoj školi Saferbek Bašagić u Visokom. O žrijebanju političkih stranaka razgovarali smo sa Esmerom Delibašićem, sekretarom općinskog odbora stranke za Bosnu i Hercegovinu u Visokom. Na Visočkoj opštini registrovano je 29 političkih stranaka, odnosno 28, jedna koalicija, Preokret, GDS, BiH i NEP BiH. Što se tiče biračkih odbora, na Visočkoj opštini postoji 54, pardon, glasačka mjesta. Mi smo dobili, znači stranka za Bosnu i Hercegovinu je dobila 9 mjesta u biračkim odborima. Prema tome, takav žrijeb, redoslijed izvlačenja je bio da tokom ove godine, znači u glasanju, svaka politička stranka na općini Visoko je dobila, znači 9 mjesnih odbora, odnosno ima svoje članove u 9 mjesnih odbora. Znači, nakon ždrijebanja koje je izvršeno 18.8.2010. godine u općini Visoko, sve političke koalicije, odnosno partije, moraju dostaviti kandidate, odnosno listu kandidata u roku od 7 dana od tog dana, odnosno od 18.8.